5 najčešćih simptoma raka jajnika. Rak jajnika zauzima drugo mjesto od svih ginekoloških zloćudnih tumora u razvijenim zemljama svijeta. Vodeći je uzrok smrti u žena koje boluju od ginekoloških zloćudnih tumora. U Republici Hrvatskoj godišnje oboli između 400 i 450 žena, dok svake godine umre oko 300 žena. Rak jajnika se može razvijati bez simptoma. Neke žene osjete prve simptome kada se rak već proširio. Rijetko se dijagnosticira u ranoj fazi bolesti. Rak jajnika često uzrokuje simptome koji se zanemare, poput nadutosti i bolova u trbuhu, ali ovi simptomi mogu biti znak smrtonosne bolesti. Važno je obratiti pozornost ako vam tijelo nešto želi reći. Javite se svom liječniku. Pojedini simptomi mogu se doimati bezopasno, ali oni mogu biti znak raka jajnika. Ako imate bolove u trbuhu, može vam se činiti da je to beznačajno, ali ako su bolovi dugotrajniji i intenzivniji nego inače, javite se svom liječniku. Bol u trbuhu i zdjelici može biti znak raka jajnika. Promjene s apetitom mogu vam se činiti normalnom i poželjnom pojavom i možete pronaći mnoge razloge zašto se to događa, ali promjena apetita može biti znak raka jajnika. Učestale proljevaste stolice ili otežano pražnjenje može biti znak raka jajnika. Kod uznapredovalog raka jajnika često se mogu napipati kvrge u trbuhu ili možete primijetiti rast cijelog trbuha. Nenormalno vaginalno krvarenje je svako krvarenje koje se pojavljuje između menstruacijskih krvarenja ili u razdoblju poslije menopauze. Ako primijetite nenormalno vaginalno krvarenje ili sukrvavi iscjedak, odmah se javite vašem liječniku, osobito ako ste stariji od 45 godina. Možda imate rak jajnika ili češće rak maternice. Nažalost, ne postoji rutinski probir za rano otkrivanje raka jajnika. Ultrazvučni pregled nije metoda probira za rak jajnika i redoviti ultrazvučni ginekološki pregledi ne garantiraju da će bolest biti dijagnosticirana u ranoj fazi bolesti. Tumorski biljezi, osobito biljeg CA125, nije dijagnostička metoda za rak jajnika. Prepoznajte simptome bolesti i javite se svom liječniku. Poznavajući vlastite faktore rizika za rak jajnika, u nekim slučajevima možete spriječiti razvoj raka jajnika. A poznavajući svoje tijelo i prepoznavajući promjene u njemu, možete donijeti odluku da se na vrijeme javite svom liječniku. Ako vam je ovaj video pružio korisne informacije, molim vas besplatno se pretplatite na YouTube kanal i nastavite pratiti ostale objave.